Pred prepunom dvoranom društvenog doma u Sibinju proslavljena je 26. obljetnica osnutka općinskog HDZ-a. Program obilježavanja započeo je polaganjem vijenaca kod spomen ploče prvom hrvatskom predsjedniku na zgradi općine. Od brojnih mještana moglo se čuti kako im srce zatitra kada se sjete 11. ožujka 1990. godine. Taj je datum ostao upisan u povijest ovoga mjesta kao početak jedne nove ere. Sibinj je posjetio prvi predsjednik Republike Hrvatske i prvi predsjednik HDZ-a dr. Franjo Tuđman. Mi se danas sjećamo najvećeg sina hrvatske domovine kroz povijest dr. Franje Tuđmana, koji je imao i snage i mudrosti i odvažnosti da zajedno sa svim utemeljiteljima okupi sve Hrvate u najveću političku snagu ovih prostora i povede naš hrvatski narod ka ostvarenju stoljetnog sna svakog Hrvata, a to je slobodna hrvatska domovina. Sibinci se s ponosom prisjećaju ovoga događaja kada je prvi hrvatski predsjednik održao govor u kojemu je pozvao na jedinstvo hrvatskoga naroda te na borbu za samostalnu i neovisnu Hrvatsku. Doista teško izabrati od tog povijesnog događaja i uzeti jedan detalj, po meni najvažniji, to je ona zajedništvo, to je ona ljubav, to je ona silna energija koja je buknila tih dana, tih godina, koji je mogao pronijeti samo jedan čovjek, samo jedan pravi vođa, samo jedan pravi vizionar. Dogodio nam se, rodio nam se, došao je dr. Franjo Tuđman. Upravo to jedinstvo i zajedništvo temelj su stranke i danas. Evo, izbori su ovdje za godinu dana. Idemo složiti mladost, iskustvo, urediti našu Hrvatsku demokratsku zajednicu po mjeri hrvatskog čovjeka, po mjeri svakog Sibinca i Sibinke, po mjeri žitelja općine Sibinj. A ono što će zasigurno pomoći u tome, veliki je broj mladih koji su se uključili u rad stranke. Istaknuto je i kako pobjeda na proteklim predsjedničkim, a zatim i parlamentarnim izborima ulijeva nadu te najavljuju borbu za bolji položaj u općini. Poseban gost ove je godine bio dr. Miroslav Tuđman. Naglasio je kako Hrvatska plaća skupu cijenu zbog procesa detuđmanizacije, čiji je cilj uništiti sve vrijednosti na kojima je stvarana Hrvatska država. Ne zna se točne brojke, ali najmanja brojka koja se spominje je 100.000 mladih ljudi otišlo iz Hrvatske. Slavonija, odnosno poljoprivreda, je na koljenima. Druge zemlje, i Hrvatsku je pogodila gospodarska kriza 2008. ali druge zemlje su izašle iz te krize za 2-3 godine. Nama je trebalo 5-6 godina da počnemo tek izlaziti. Još smo daleko od toga. Unatoč brojnim usponima i padovima, Hrvatska demokratska zajednica do danas je ostala vjerna svojim izvornim vrijednostima i borbi za maloga čovjeka. Hrvatska demokratska zajednica tada bila jedina stranka tada demokratskih stranaka koja je u svom programu imala jasne odrednice da želi Hrvatsku kao demokratsku, samostalnu, suverenu državu. Moram reći, evo, da sam ponosan što je HDZ već više od 25 godina najveća složena stranka hrvatskog naroda, najveća i najjača stranka kako u našoj županiji, tako u našoj domovini, a mogu reći i najjača hrvatska stranka u cijelom svijetu. Prilika je ovo bila i za prisjetiti se svih poginulih branitelja i civilnih žrtava Domovinskog rata, bez kojih slobodne Hrvatske ne bi bilo. Program sjećanja na dolazak prvoga hrvatskog predsjednika i obilježavanje 26. obljetnice osnutka HDZ-a svojim su nastupom uveličali članovi muške pjevačke skupine Starotopoljani.